Poštovani gledatelji, dobra večer. Predsjedatelj Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Dragan Čović u Mostaru je večeras razgovarao s veleposlanikom Narodne republike Kine Ji Pingom. Sastanak je održan uoči svečanosti obilježavanja kineske nove godine koja se u ovim trenucima održava u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače u Mostaru. Naša suradnja, poverenje koje gradimo, koliko god da je razlika u udaljenostima, veličini zemalja, mogućnostima, ogromna u gospodarskom, kulturnom i svakom drugom planu. Mislim da možemo istaknuti ovo kao primjer suradnje na bilateralnom razmeđu između Bosne i Hercegovine i neke prijateljske zemlje. Danas smo razgovarali, naravno dotakli smo nekoliko gospodarskih tema u kojima razgovaramo. Naravno da želim iskoristiti ovu prigodu pa čestitati kinesku novu godinu i njegove ekscelencije, ali i svim žiteljima, odnosno građanima Kinezima u Bosni i Hercegovini, diljem svijeta na globalnoj razini. Evo i ta manifestacija je ovdje u Mostaru, opet jedan znak prijateljstva koje gradimo zajedno. Vjerujem da projekti koji smo imali u energetskoj infrastrukturi, u prometnoj infrastrukturi, bit će samo šireni i za kroz ovu godinu. I kineska strana je spremna da se uključi u sve megaprojekte koje mi danas u tim oblastima imamo. Predsjedatelj zastupničkog doma Parlamentarne skupštine BiH Denis Vizdić u razgovoru za FEN-u je kazao kako bi u narednom razdoblju trebalo ubrzati rad parlamenta i pokušati usvojiti sve ono što je godinu dana čekalo, a bitno je za gospodarski razvoj i osiguranje socijalne stabilnosti. Od državnih institucija traži da pokažu vjerodostojan odnos prema europskim integracijama. To je ono što u stvari ja očekujem i od novo imenovano vijeće ministara, svakako je parlamentarne skupštine. Dakle, vijeće ministara da nastavi sa realizacijom mjera i aktivnosti koje smo definisali u usvojenom akcionom planu. Njih je više od 700, ali radimo ih etapno. Neke su od njih pokrenute, neke su u različitim fazama svoje realizacije. I da naravno ono što su preporuke iz mišljenja Evropske komisije, a vezano za parlament, da odmah ide ka parlamentu. Sve ono u stvari što je u ukupnim regionalnim, međunarodnim i geopolitičkim odnosima dobro za Bosnu i Hercegovinu, očekujem da će biti podržano u ovome parlamentu. Splitska policija na konferenciji za novinare iznijela je detalje slučaja trostrukog ubojstva u Splitu za koje je osumnjičen 25-godišnji Filip Zavadlav. Prema nepotvrđenim informacijama, mladić je zadnjih mjeseci bio žrtva zlostavljanja dilera zbog navodnog duga koji je prema njima imao njegov brat. Dražen Vitez, načelnik policijske uprave Splitsko-dalmatinske, je potvrdio da je osumnjičen i uhićen jučer navečer i dodao kako su sve osobe uključene u ovaj događaj evidentirane kao počinitelji prekršaja i kaznenih djela već ranije. Iznijeta je informacija kako je prigodom ubojstva ispaljeno 36 metaka iz automatske puške. Naime, želim kazati sljedeće. Da smo jučer, nakon zaprimljene obavijesti od strane županijskog državnog odvjetnika, odnosno nakon što ne ustupio video snimku, da se naoružana osoba kreće po varošu i nakon takvog jednog osobnog opisa tu snimku proslijedili ljudima na teren koji su tragali za počinitelje. Odmah nakon, pošto je ta snimka kružila putem društvenih mreža, došli smo do saznanja ko bi mogao biti počinitelj ovog kaznenog djela. I slijedom toga, evo, intenzivno smo tražili počinitelja i jučer u popodnevnim satima, odnosno u noćnim satima, uhitili smo jednu osobu koju dovodimo u vezu sa izvršenjem ovog kaznenog djela. Što se tiče ovog događaja, mogu kazati sljedeće, da za sada ne možemo razgovarati o motivu jer je kriminalističko istraživanje u tijeku, a ujedno na kriminalističkom istraživanju imamo tri osobe koje ne dovodimo u vezu za izvršenje ovog kaznenog djela, ali ih dovodimo u vezu da imaju veze sa ovim djelom. I nakon kriminalističkog istraživanja izvješćemo javnost o daljem kriminalističkom istraživanju vezano za te osobe. Su li oni potencijalno možda bili isto meta osumnjičenog za ubojstvo? Smatrate li da su... Pa u odnosu, evo ovo sam ti ukazao, kad je krenula snimka putem društvenih mreža, stizale su i saznanja prema policiji da postoje druge osobe za koje su bile mete mogućeg napada. Pa slijedom toga jedna od tih osoba držimo da bi je možda bila meta napada.
Ravlića pećina, koja se nalazi u Peć Mlinima kod Drinovaca u općini Grude, jedna je od najstarijih na svijetu. Osim Spilje, veliki broj ljubitelja aktivnog turizma iz raznih krajeva svijeta privlači i tamošnji zipline. Što je sve urađeno u protekloj godini u ovom avanturističkom parku i kakav je sadržaj za iduću sezonu, provjerila je Marlena Knezović. U Ravlića pećini prije 7000 godina živjeli su ljudi, i to uglavnom na istočnoj strani Spilje. Tome svjedoče brojni njihovi ostaci koji su pronađeni, među kojima su i keramičke posude, oruđe od kamena te ukrasni predmeti. Arheolozi su pronašli čak jedan dječji grob i dječji kostur. Pronađeni ostaci koji svjedoče životu ovih povijesnih ljudi čuvaju se u muzejima diljem BiH. Na tom lokalitetu vam postoji tamo artefakti iz prapovijesti, dakle 5000 godina prije Krista, i to se nama u Ravlića pećini i to se nama sad savršeno uklapa u jednu priču 7000 godina organiziranog življenja na prostoru evo naše općine, odnosno na ovih lokaliteta, dakle od prapovijesti o kojoj sad svjedočimo u Ravlića pećini do hidroelektrane kojom priča završava, ona je proizvod 21. stoljeća. Dakle, preko srednjeg vijeka, preko antike, preko srednjeg vijeka do 21. stoljeća. Kako bi posjetitelji osjetili dašak te prošlosti, općina Grude je 2,5 godine razvijala ovaj projekt u okviru programa prekogranične suradnje Hrvatska BiH Crna Gora. Projekt je završen krajem prošle godine. Urađene su staze s rukohvatima, osvjetljenje parkirališta i još puno toga. Ovdje je kroz projekt Adriatic Canyoning među ostalim uređena i ta avanturistička infrastruktura. Imamo dakle zip line, via ferratu, sportsko penjalište u samoj pećini, te staza kroz pećinu. Cijeli ovaj kompleks počeo je s radom, odnosno otvoren je krajem 9. mjeseca kada smo imali događaj pod nazivom Hercegovina Adventure Week. Na tom događaju, na samom ziplajnu i nakon tog događaja spustilo je se preko 120 ljudi, naravno bez ikakvih problema i poteškoća. Projekt je financiran sredstvima Europske unije u modelu 85-15, znači 15% vlastitih sredstava, 85%. Međutim, nismo se uspjeli uklopiti u to sve i u tih 300.000 eura planirani smo debelo premašili, tako da je naš udio je sad preko 40%, znači oko 1.100.000 maraka smo potrošili dolje, i da bi zaokružili, da bi tu jednu cjelinu zaokružili, da bi mogla služiti svrsi ovako kako je. Zipline je najzanimljiviji dio cijelog avanturističkog parka Peć Mlini. Dug je 1 km, ima dvije sajle od 400 i 600 metara. Ispod Spilje nalazi se izvor rijeke Tihaljine, gdje pojedini znanstvenici nastoje dokazati postojanje čovječje ribice. Napravljena je pješačka staza koja vodi do samog izvora, gdje ljubitelji prirode mogu uživati u laganoj šetnji. Ovo nije gotova priča. Dakle, sad samo i privatna inicijativa, a će nas gurati u kojem smjeru ćemo dalje ovo razvijati. Jesu li to različite vrste staza, jesu li to neki drugi sadržaj za koju vrstu populacije, možda trebamo za mlade, za dječju populaciju, znači taj najraniji uzrast, nekakve elemente, evo recimo pustolovnoga, pa da nam i mladi mogu, oni najmlađi mogu na neki način ta iskustva, odnosno vrijednost ovih lokaliteta koristiti. Planova za budućnost ima jako puno da bi se poboljšala ponuda u avanturističkom parku Peć Mlini. U samoj Spilji, s obzirom na specifičnu akustiku, planiraju se organizirati i koncerti. Za sada još uvijek je besplatan ulaz u Ravlića pećinu kao i zip line. Od početka travnja ovaj sadržaj će se naplaćivati. Kad god dođete, moći ćete uživati u ljepotama prirode i zabaviti se u avanturističkom parku Peć Mlini. Obvezno se toplo obucite, jer temperatura u Spilji čak tijekom ljeta iznosi 14 stupnjeva. Mještani okolnih naselja i aktivisti građanske inicijative, jer nas se tiče, i ove su se nedjelje okupili ispred regionalnog odlagališta komunalnog otpada na Uborku kod Mostara kako bi još jednom upozorili na taj ekološki problem te zatražili sanaciju Uborka i pronalaženje nove lokacije za odlagalište. Komentirajući nedavni sastanak s gradskim vlastima, predsjednik građanske inicijative, jer nas se tiče, Omer Hujdur, u izjavi za FENU je kazao kako postoji neki mali napredak
napredak, ali da stvari jednostavno idu presporo. Kako bi se kaže, čitav proces ubrzao, najavio je kako će građani u sljedećih 7 do 10 dana ponovno blokirati odlagalište na Uborku. Podsjetimo, tijekom 2019. odlagalište na Uborku u dva je navrata bilo blokirano, zbog čega se otpad s Mostarskih ulica danima nije odvozio. Mještani i aktivisti zadnji su put Uborak blokirali u prosincu, a nakon nekoliko dana blokade intervenirala je i policija. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine danas je odigrala drugi susret u skupini D europskog prvenstva. Portugal je bio bolji rezultatom 27-24. Za prolaz dalje Bosni i Hercegovini treba se posložiti nekoliko rezultata, što je malo vjerovatno. Prelazimo na košarku. Sinoć su odigrana dva susreta 14. kola košarkaškog prvenstva BiH. Zrinski je u Mostaru svladao Mladost iz Mrkonjić grada, dok je Bratunac bio bolji od Leotara. Pogledajmo što se događalo na utakmici u dvorani na Bijelom brijegu. Zrinskom je svaka utakmica kao finale. Takvim pristupom momča Nevena Nikolića je ušla u susret. Znali su da igraju protiv jedne od najboljih šutarskih ekipa u ligi. Prvo poluvrijeme u potpunosti je pripalo domaćinu, pogotovo druga četvrtina u kojoj su gosti postigli samo 14 poena. Na odmor je Zrinski otišao s visokom prednošću 46-33. Malo po malo ta prednost se smanjivala u nastavku kada su gosti promijenili način igre, pogađali ono što su promašivali u prvom poluvremenu. Mladost je početkom zadnje četvrtine stigla i do minimalne prednosti. Ipak se Zrinski nije dao slomiti. Glogovac i Vranješ u tim trenucima postižu važne koševe, a u zadnjim minutama iskustvo Krste Bjelice je presudilo. Uz nekoliko koševa i ofanzivnih skokova, Zrinski je priveo utakmicu mirno. Konačnih 82-73 za Mostarce i peta pobjeda u prvenstvu. Mnogo bitna utakmica i za nas, a i za Zrinski. Znači, nama bi ova utakmica značila gore prodor u gornji dio tabele, a Zrinski za mirniju završnicu. Imali smo turbulentnu sedmicu gdje nismo trenirali nikako. Znači, dosta povrijeđenih, bolesnih igrača, skraćena rotacija. Uspjeli smo da se vratimo, međutim, eto, nismo imali sreće, nismo neke šuteve pogodili. Jednostavno, Zrinski misli da je zasluženo dobio i idemo dalje. Dopustili smo da nas njihove promjene obrana izbace iz ritma. Nismo prepoznavali zonsku obranu kad je trebalo, nismo prepoznavali promjenu, znači iz čovjeka u zonu, iz zone u čovjeka. Izgubili smo neke lopte, oni su nas iskontrirali, nismo se vraćali, stopili smo na prednost pa za 7 minuta, što je nedopustivo. Međutim, opet kažem, pokazali smo karakter, ipak igramo pred domaćom publikom na svom terenu. Na time outu smo se dogovorili da stvarno odigramo maksimalno koliko možemo i da probamo to prelomiti. Ovaj zadnji ulazak Bjelice nam je dosta pomogao, smirio je malo igru. U napadu, bilo je to tečnije. Na kraju smo došli do te vrlo, vrlo važne pobjede. Zrinski su do pobjede predvodili Stefan Glogovac double-double učinkom od 19 poena i 14 skokova. Tihomir Vranješ i Aleksandar Danilović postigli su po 18. Kod gostiju najbolje je bio Đuranović s 15 poena. Mislim da smo prvo poluvrijeme odlično odigrali. U drugom poluvremenu došlo do pada. To nam se ponavlja već ko zna koji put ove sezone. To moramo da vidimo zbog čega je to tako, ali dozvolili smo ekipi Mladosti da se vrati u meč nekim greškama i nekim možda malo slabijim pristupom nego na početku utakmice. Došlo do malog opuštanja, ali mislim u principu da ova utakmica sa strane pristupa i energije i strpljivosti u igri treba da nam posluži i u odbrani pogotovo. Treba nam posluži kao neki pokazatelj za kako treba da igramo. Mostarci su na omjeru 5-9 i samo su pobjedu udaljeni od Mladosti koja zauzima posljednje 6. mjesto koje vodi u Ligu za prvaka. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Gledali ste Dnevnik. Hvala na pozornosti. Doviđenja.